to, Tamara? Možda je Simon otišao do dućana ili je išao po nešto i... Ne, izgubio se u Novom Gradu. Ili ako je... Luna. Ne, naravno. Razmisli. Pa da, otišao je Ander Wilsima i sad u pastu s Kime? kuparom. Ne. Luna, a da se smiriš i pričekaš da se vrati? Što? Jeli snobe? Ja da samo sjedim prekriženih ruku kao da se ništa ne događa. Ne, moram ga naći. Simon me možda treba. Čekaj. Simon je ozbiljna osoba, ja mu vjerujem. On je odgovoran. Sigurno nije stigao pa je otišao direktno na stazu. Smiri se. Dobro, a da pričekamo 5 minuta. Sigurna sam da će Simon stići u svakom trenutku, Tamara. Da, Tamara, Luna je u pravu. 5 minuta više neće nikom škoditi. Dobro, smirite se. Pričekat ćemo još 5 minuta, idem po stvari. Molim vas, ostanite ovdje. Ne. Nina, molim te, javi se. Naravno da mu se neću javiti samo tako. Neću ja skakati za njim. Pomozi mi da smislim. Što da radimo s Lunom? Amber, možemo li pričati? Kasno je da se sada ispričaš. Ne, nije to. Želim znati istinu. Imaš li ideju gdje bi bio Simon? Da imam, već bi rekla Luni. Poznajem te. Što insinuiraš, Mateo? Ne namjeravam ti odgovarati na besmislena pitanja. A zašto ja ne bih htjela da se Simon natječe? Da naštetiš Luni. Kako si smiješan? Ja nisam kriva za ovo što se događa Luni. Osim toga, želim da roller pobjedi. Hej, kamo je krenula? Ajmo polako. A Luna? Upravo je otrčala. Što? Kamo? Ne znam, Tamara, mi smo ih htjeli zaustaviti, ali vidjela se kako je Luna impulzivna. Što da sada radimo? Krenite polako prema stazi. Stvari su već spremne u kombiju. Ako se Simon i Luna ne pojave, natječete se vi, razumijete? Pokušat ću ih naći. Ajmo. Nismo trebale poduzeti ništa, jer je Lunica nestala sama.